i tako dalje. Buševec, da. Preko... O Bože, nije Buševec, znate, to više nikada ne radi. Buševec. Buševec. E sad, pazite, ja sam o tom govorio na čitateljima. Jedno je dijalekt, drugo je književni jezik. Književni jezik ima svoja pravila. Razumijete, nije ako govorimo književni, onda moramo to govoriti književni. Molim? To je toponim. Znači, vi... Toponimi se ovoga ulaze u jezik i sklanjaju se po jezičnim pravilima. Osim osobnih imena. Osobne imena mogu tu zvrdati. Recimo imate riječ, imate ime žensko Mercedes, jel tako znate? E, i jasno to ne sklanjamo. Bum dao Mercedes, to sam dobil od Mercedes. Osobna imena se izlazi izvan jezika, jer to onda kažemo to nisu normalne riječi, to su etikete. To su etikete i oni mogu. Međutim, toponimi ulaze, moraju se prilagoditi, odnosno podrediti pravilima književnog jezika. Tako i Buševec mora. Tako i Buševec. Moj rođak se oženio iz Buševca, nemojte misliti da ja nisam danas sat napio. Ali ovoga, to vi niste još bili. To je meni prvo, no to sam počeo, kaj mi je rekao Paju Kaniže. Ja bom tebe stukal, veli. Pa ne veli se to Koprivnica, nego Koprivnica, veli. Samo što nema pravo, jel? U književnom jeziku je, i književni jezik je jedno, dijalekt je drugo, kao i kod drugih stvari. I tako sam ja, evo, mislio da bi trebalo napraviti taj riječnik, sad da li će to biti to, kud to spada, srednje Međimurje. Ili kako ćemo doma, Međimurje, ovoga, Turopolje, jel, srednje Turopolje, znamo da imamo, koliko, bar tri različita grupe govora, jel, u Turopolju da imamo. I znači, rekao, trebalo bi napraviti, može se napraviti riječnik cijeloga Turopolja odmah raditi. Naravno, to bi trajalo 15-20 godina, jel, uz ove naše uvjete. Može se, ali mislim da bi možda trebalo početi po dijelovima, pa najprije napraviti, recimo, znači, riječnik zavičajnog govora prvog autora kajkarskog rječnika, jel, znači Habdelića, znači taj dio, tu suču, tu župu ili kako ćemo već reći. I naravno, nisam ja stao na to, napisao sam ja i ministarstvu, jedino što sam pogrešku napravio da nisam otišao kome, kak se zva, Biškupić, jel tako? Trebao sam otići lično Biškupiću i reći čuj, tam svi prave rječnike po cijelom Hrvatskom, samo ti, tvoji Turopolju ništa ne rade, jel, ovoga. Međutim, mama, to mi je bilo nekako neugodno, nezgodno, tako da nisam to, ali sam pisao službeno ministarstvo, sve sada je to uopće do njega došlo, nije, ne znamo. A onda postoji ovdje i neki Barišić, jel, postoji. Naravno da sam ja razgovarao s Barišićem, jel, ovoga, i rekao, začujte, pa trebalo bi to napraviti riječ, hoćemo li napraviti riječi cijelog Turopolja, hoćemo i ovo, samo taj dio, jel, što smo rekli, zavičaj Habdelića, ali iako ekonomski je bolje da se radi riječnik cijelog Turopolja i posebno Velike Gorice, jer je danas Velika Gorica što? Šesti grad u državi, jel tako? Šesti grad u državi. Varaždin je daleko iza Velike Gorice. I vidite, oni su, kad su napravili taj rječnik varaždinski, prije su ga prodali nego je štampan. Oni su ga prije prodali, nisu istina Bog puno primjeraka, 1200 primjeraka, ali su ga prodali prije nego da ga su odštampali. Znači ima to i ekonomske računice. Znači, tu se tu netko može uložiti. Tako i ovdje, kad bi se radio, znači, kad bi se radio rječnik, znači, i toga s jedne strane Habdelića, ali i oni koji bi obuhvaćao Veliku Goricu, ja sam siguran da bi to bio i ovoga, i
poslovni pothvat dobar da bi se taj liječnik morao sam isfinancirati. Naravno, dok se radi treba financirati, jel? Ali kad je on gotov, on bi se sigurno otplatio. Znači, trebalo bi, međutim, to općina nije reagirala na to, ministarstvo je u zadnje vrijeme je ministarstvo imalo jedne izgovore da ono će financirati samo oni govori koji su postali nematerijalno kulturno dobro. To su, recimo, ne znam da li znate, postali bednja, kumna, sutli, onda ja sam predložio i ove ikavce, stvarno, oni su specijalan govor, pa su onda govor Arbanasa, to znate gdje su, jel, Arbanas tamo, kod Zadra, jel, Kalmeta je Arbanas, jel. Onda istro-rumunjski govori su zaštićeni, ne znam da li to znate, znači na sjeveru Istra postoje jedan, ne znam, jako ih malo još ima, 2000 ili koliko, oni su se kao vjerojatno neko, ne znam kojem razdoblju, koje stoljeću poselili iz Rumunjske, jer i oni govore danas i još uvijek i rumunjski, odnosno mješavinom rumunjskoga i hrvatskoga, jel, ali govore i čakavski, tako da je i taj govor zaštićen. E, znači, trebalo bi onda, su rekli, da, mi sada financiramo samo samo one govore koji su zaštićeno nematerijalno kulturno dobro. E, odnosno, ja, evo, u tom odboru je moja bivša asistentica, jel, kolegica Kurtović, ona je tu bila pred mjesec dana, jel, samo u četvrtak, ne u srijedu, jel, koliko se sjećam, pa ne znam da ste ju slušali, ona je moja bila asistentica, kod mene je doktorirala, a ona je u tom državnom odboru za tu nematerijalnu kulturnu baštinu. I onda smo se, evo, ona, gospodin predsjednik Ogranka Matice ovdje dogovorili da poduzmemo akciju da uđe, znači, i turopoljski dijalekt, ovaj dio, nešto sam tu ja napravio, ali... Malo, potresite malo. Zmišljam. I tako da smo mi pokrenuli tu akciju. Zapravo, pazite, ja sam to napisao pred više godina. I više godina. Poslao općini. Odnosno, nije općini. Grad. Poslao gradu, taj prijedlog. Poslao županu, ne znam koji je tada bio župan. Plemenite općine pred 5-6 godina. Kos, jel? Da, bili smo zajedno tamo u Odranskom Ribiću, da. I naravno, razgovarao sam ja i sa gospođom iz onak sa Hvara ili sa... I s njom, ja sam mislio da bi to možda knjižnik sam mogla, jer mora biti sjedište kod organizacijsko vodi. No, tada to nije uspio, ne znam kako se tada nismo mi povezali ovoga. Ali eto, u životu se svakva čudo događa, tako se i mi nismo u tada vrijeme, jer vjerojatno da smo se tada povezali pred 6 godina kad je to krenulo i kad je još bilo nečega, jel, ovoga, vjerojatno bi tada ušao ovoga i turopoljski dijalekt zaštićeno nematerijalno kulturno dobro i onda oni dobiju svake godine neki novac. Ja mislim da je Bednja dobivala po 30.000 kroz 10 godina. Znate koji je to novac? To je 300.000 kuna. Za 300.000 kuna se može napraviti lijep turopoljski pječnik. Naprav, nešto drugo je štampanje. To postoje opet drugi, nego sam rad. To je težak rat. Imali smo profesora Matu Hraste, ovoga Bračanina, jel, ali je veli, koga Bog ne voli, to me da delati riječi. Ne rekao profesor, te šalje u dare ili na more. I tako dalje. Evo, ja sam vam sada, vrijeme je meni isteklo, ja sam vama rekao, ali mi možemo razgovarati dokle hoćete, što vas god zanima. Ja imam izlazak do 24.00.
pitati, pa možemo razgovarati. Možemo se, možemo se spominjati. Možemo se spominjati. A znate kako od mene vele spominjati se? Divance. Jer to je ovaj turski učitelj, turski učitelj. To kad sam ja držao našim Hrvatima u isto jedno predavanje u Stuttgartu, to je bila ogromna dvorana, sva je bila, gdje se moglo ući, jel? I onda ja pitam, jel penđer hrvatska riječ? Naravno nije. Jel čuprija hrvatska riječ? Naravno, pa kako nije? Kad moja najbolja kolegica Marija Znika, doktor i hrvatski jezika, govori penđer i čuprija. Jer u Slavoniji govore Hrvati penđer i čuprija, to je hrvatska riječ. Ali nije hrvatska književna riječ, jel? Tu je razmina. Tako mi ovdje. Recite, molim vas, ili je poznati razlog tome načinu izgovaranja izlaznost. Šta se tu u stvari dešava, koji su to uvjeti? Koji su to uvjeti klime? To na kraju nije, to na kraju nije riješeno. Evo, mnogi su jezici to izgubili. Jer francuski znak ima naglasak samo na zadnjem slovu. Ono kao što sam rekao, poljski samo na predzadnjem, samo jedan naglasak. Jel? Međutim, naravno, taj E i taj jedan naglasak, ali mi to imamo zanimljivo, nisam Međimurje spomenuo. To je nešto kao što imamo u ruskom jeziku, znači karab. Kagulova je krava, jel tako? Kagulova je krava. Onda galava je glava ruski. Jel? I sad vidite, mi imamo glava, mi imamo krava. Glava, klava prema galava ruski, prema karova ruski. Eko, ali Rusi znači imaju samo jedan naglasak. Ali ta karova se može izgovoriti različito. Može karova. Kao i njemački. Njemački ima duge i kratke, jer ofen, znate šta je, jel? Ofen je otvoreno, a ofen je peć, jel? Ne znam da li bi našli još neke zgodnije primjere ovoga. Recite? Efren, ja sam mislio na riječi koje smo mi preuzeli iz njemačkoga, jel, ovoga, pa Schraffziger, jel, i tako dalje, ovoga. Pa onda, i tu imamo razlike u kratkom dugu, jel, ovoga. Tako i engleski, oni imaju isto samo kratko i dugo, ali, naravno, njihov, to je zanimljivo. Ako ja kažem ići, njemački se ići kaže ge. Ja to izgovaram dugo uzlazno, kao glava, ge. A recimo u jednoj drugoj riječi, njemačkoj, izgovaram silazno. A bez razloga. A oni, njihova intonacija uzlazno, silazno, povezana sa onime što želite reći. Jel? Ideš u grad. Pitanje, jel tako, mijenja se intonacija i tako dalje. Razlog je tim uzlaznim silaznim, recimo, kažu za te neke jezike, kineski, jel, japanski, da oni imaju četiri različite visine. Četiri, to kad slušao njihove filmove, pa on neobično najme. Četiri različite visine, oni razlikuju riječi po visini. Jer znači jedna njihova riječ može značiti, šta znam, koji da sad mi uzmemo luk, jel, uzmemo luk. Imamo luk, ali imamo i luk, jel tako, razlika je. Razlika je, vidi se u akcentu da je razlika, jel, znači luk je, znamo šta je luk, a luk je opet još drugo, ima puno takvih, ima dosta takvih riječi, možda ne puno u hrvatskom, a u